Majke, supruge, djevojke. Salam aleiki, dobar dan. Ja sam danas došao ne da govorim, nego da slušam. I čuo sam Midhetu na preskonferenciji i nisam mogao odoliti, a da se danas ne budem s vama. Midheta, hvala ti i molim te, nemoj se nikad nikome više ni za što izvinjavati. Nije ti majka ili babo džaba dali ime Midheta. Midheta znači hvaljena ili ona koja hvali. Danas, Midheta, ti si hvaljena. Hvaljena si od nas što si preživjela i zahvalni smo dragom Allahu što te imamo, što možeš da govoriš istinu, ne o sebi, nego o svima nama. To što si ti preživjela i sve žene u Foči, to je mogla preživjeti moja majka, moja sestra, moja rodica, bilo ko. Foča nije obični grad. Kad me neko pita gdje je kibla u Sarajevu, onda mu kažem, znaš li gdje je Foča? Znam. E, okreni se prema Foči, tamo je kibla. Preko Foče iz Sarajeva, pa iz cijele Bosne idu sve naše dove, svi naši namazi i svi naše nade. Foča je uvijek bila naša nada, a danas je najviše. Znate zašto? Ovdje se u Foči na ovaj dan 19. juna prije 30 godina dogodila povijest čovječanstva, ne samo povijest Bosne. Naravno da bih ja osobno volio da se Foča pamti po svojim rijekama, po svojim mostovima, po svojoj alađi, da studenti na Harvardu, Oxfordu i Sorboni spominju Foči kako je to jedan od najljepših gradova u Europi. Ali od 19. juna prije 30 godina Foča će biti u udžbenicima svih pravnih škola na zemaljskoj kugli, da je zbog silovanja bosanskih žena ovdje u Foči, silovanje žena u ratu označeno kao zločin protiv čovječnosti odmah nakon genocida. Tu nema promjene. Žao je nama naših komšija što će studenti o njima da pričaju do sudnjega dana da su oni silovali majke u Foči. I svi pravnici od sad pa dok je ovoga svijeta to će učiti. To je, nama je to teško, ali znajući šta smo preživjeli, to je naša najveća pobjeda. I zato smo mi pobjednici, unatoč njima. Ne mogu, a da ne izrazim svoju zahvalnost našim susjedima, ženama u crno iz Srbije. Hvala vam što ste došli u Foču. Niste vi nevažni, niste vi mali. Vi ste najviši u našem srcu. Ima stara mudrost koju bih želio da zapamtite. Jedan mudri čovjek savjetovao je princa da četiri stvari ne zanemaruje. Malu bolest, nemoj zanemariti, malu bolest brzo se širi. Nemoj zanemariti malog neprijatelja. On se brzo plodi. I nemoj zanemariti malu vatru. I ona se brzo širi. I četvrta stvar, nemoj zanemariti malu mudrost.